Slušajte podcast Duhovna misao Hrvatskog radija svaki dan. Duhovna misao. Urednica je Blaženka Jančić. Govori vam biskup Evangeličke crkve u Republici Hrvatskoj Branko Berić. Nekoliko dana nakon početka ruskog napadačkog rata u Ukrajini, prvi se put progovorilo prekretnici. To je bilo krajem veljače. Od tada iz tjedna u tjedan sve više osjećamo što to znači za nas. U Europi je rat. Smeta mi, plaši me. Sve je poskupilo. Koliko toplo mogu grijati da račun ostane pristupačan? Vijesti govore o siromaštvu i gladi u zemljama juga, a sada i ovdje. Napredak, budućnost, za koju sam mislio da je izvjesna, odjednom je dovedena u pitanje. I to se događa tako brzo. Kako mogu mentalno pratiti to? Teška vremena, epohalni prijelom. Nešto od onoga što čujem ovih tjedana podsjeća me na vizije posljednjih vremena poznate iz Biblije. Uništenje svetišta, put u progonstvo, nesreća, smrt i velika patnja ljudi u Isusovo vrijeme. U isto vrijeme govore o Božoj dobroti i vjernosti. Pa što ostaje? Koje je moje sidro u smrti i u životu? Gdje mi je spas kad sve posustane? Čuvajte se. Obratite pažnju na znakove vremena. Nemojte se bojati, ali imajte na umu da smo krhki i ograničeni. Pazite jedni na druge. Što god se dogodi i zabrljava život, moje riječi neće nestati. Držite ih se, one vam daju sigurnost. Zato budi marljiv i pokaj se. Što ti srce govori? Ova pitanja mogu biti novi početak. Pomirenje znači odricanje. Od fasada koje dižemo, od dimnih zavjesa koje bacamo, od lijepog izgleda koje čuvamo. Odustajanje može biti teško. U početku može boljeti, nekad više, nekad manje. Možda je napukla fasada, možda se žbuka raspada na kilograme. Možda se život ruši kao kula od karata, ali tada se može dogoditi nešto novo. Tada može nastati nova kuća, tada se netko može izdići iz svih ruševina. Vrijeme da otkrijete koliko su pukotine na fasadi dragocjene. I konačno postoji Bog vječni, glas koji kaže: tu sam, ja sam riječ koja ostaje. I tu je i Krist koji nam govori: ja sam uskrsnuće i život, s vama sam uvijek, danas, sutra i zauvijek. Amen.